Prijanjam uz otajstvo Kristove muke i tako postignemo vječnu uskrsnu radost po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Tvome se križu klanjamo, Gospodine, te hvalimo i slavimo Tvoje svito uskrsnuće, jer evo drveta radi nastade radost po cijelom svijetu. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje. Svim na zemlji mir veselje, Bogi hvala. Mazidik. Onda Gospodin pošale na narod ljute zmije. Ujedali ih one, tako te pomrije mnogo naroda u Izraelu. Dođe narod k Mojsiju pa reče: sagriješili smo kad smo govorili protiv Gospodina i protiv tebe. Pomoli se Gospodinu da ukloni zmije od nas. Mojsije se pomoli za narod i Gospodin reče Mojsiju: napravi zmiju i stavi je na stup, tko god bude ujeden. Gospodin s vama i s duhom tvojim. Čitanje Svetog Evanđelja po Ivanu. Slava tebi, Gospodine. Puno vrijeme reče Isus Nikodemu: nitko nije uzašao na nebo, doli onaj koji siđe s neba, Sine čovječi. I kao što je Mojsije podigao zmiju u pustinji, tako ima biti podigao Sin čovječi. Dragi oče Vladiko, dragi dekane, poštovani priore Kartuzijanskog samostana u Pleteriju, dragi župniče iz Šentjerneja, draga braćo svećenici, časne sestre, poštovani predstavnici Hrvatske vlade, vojske, sestre i braćo Isusu Kristu. 7 stoljeća povijesti ovdje se danas obilježuje ovim euharistijskom slavljem na temeljima crkve Svetoga križa, koja je spomenuta prije 700 godina i u rimskom popisu, kao što je kasnije bila spominjana u popisu zagrebačkih župa
i zagrebačkih crkvi. 7 stoljeća. Sagrađen nas ovaj stari grad. Sagrađen da se zaštite ljudi od neprijatelja, od opasnosti. Crkva sagrađena ovdje također znak da je ovdje živio vjernički kršćanski narod. Jer je trebao spasitelja. I zato je tu crkvu posvetio u čast Svetoga križa. A križ je znak kršćanske vjere, križ je znak kršćanske civilizacije, križ je znak ljubavi, križ je povezanost Boga s čovjekom i čovjeka s Bogom, križ je također zagrljenost čovjeka s čovjekom. To je taj znak u ime kojeg se propovjeda evanđelje Isusa Krista već gotovo 2000 godina, da bi se nastavilo navještanje evanđelja i u ovoj civilizaciji, ovoj našoj sadašnjosti i Hrvatske i Europe i svijeta za budućnost u znaku križa Gospodina našega Isusa Krista. Bili smo prošle nedjelje u Solinu, tamo na temeljima crkve koju je gradila hrvatska kraljica Jelena u čast Majke Božje, Gospe od Otoka, prije 1020 godina. I tamo smo obnovili na tim temeljima te prastare crkve svoj veliki krsni zavjet, da preuzimamo baštinu prošlosti, koja nam je dotjecala iz pokoljenja u pokoljenje, kroz stoljeća i više nego kroz tisućljeće do naših dana, da je preuzimamo, da u toj poruci evanđelja i u znaku križa želimo danas graditi svoju sadašnjost, svoju domovinu u slobodi i miru, da i danas želimo usaditi u našu kulturu, u našu politiku, uopće naš život, poruku evanđelja, vječne istine o Bogu i vječne istine o čovjeku. Utjelovljenje Isusa Krista je znak kojom brigom i kojom ljubavlju Bog se odnosi prema tom svom ljudskom stvorenju, tom čovjeku kojega je stvorio na svoju sliku i priliku, ali taj čovjek je to odbacio, sagriješio je i kao da neprestano ima napast da bježi od Boga, od ljubavi, od istine, od svoga spasenja, a Boga neprestano privlači, neprestano poziva, neprestano mu šalje poruku ljubavi s križa. Mogu spomenuti jedan primjer iz suvremene naše, rekli bismo, sadašnjosti. Jedna uvažena osoba američke politike koja je bila poslije svjetskog rata veleposlanik u Rimu, došla je do vjere slušajući na radiju američkog biskupa Fultona Sheena, kojega smo susreli za vrijeme koncila u Rimu. To je bio evangelizator Amerike. I slušajući njegove govore na radiju,
počela se ona ateistinja zanimati za evanđelje, za Isusa Krista. I došla je k biskupu na razgovor i rekla je da bi htjela upoznati vjeru, da bi htjela stupiti u crkvu, ali ništa ne zna. I biskup joj je ponudio jedan dulji rok za pripravu, za krštenje. I vjerovala je, upijala je vjerovanje, upijala je zapovedi Božje, upijala je u svoju dušu i srce sakramente, te velike darove Božje i te velike istine Božje. Ali i ono što je učinio za sve nas, učinio je za svakog čovjeka. I zato pred križem stojimo osobno. Isus Krist, Bogo čovjek na križu i ja pred križem. On radi mene na križu da mene spasi. I očekuje da mu odgovorim vjerom, da mu vjerujem. Da li mi Isusu Kristu vjerujemo? Da li mi Bogu vjerujemo? Da li mi crkvi vjerujemo? Koja nam govori u njegovo ime? Jer Isus kaže, ko vjeruje u njega, neće propasti. Imaće život vječni. Eto, s tim mislima, braćo i sestre, mislimo na tu stalnost, na tu neprolaznost, na tu Božju vječnost, koja je utkana i u povijest, da dok se toliko toga mijenja među ljudima, jedno ostaje uvijek isto i uvijek stalno, uvijek novo, a to je Isus Krist. To je evanđelje, to je crkva, to je križ, to je ponuda ljubavi Božje, a Sveti Ivan je napisao, mi smo upoznali ljubav koju Bog ima prema nama i povjerovali joj. Molimo presvetu djevicu Mariju, po kojoj je Bog došao u svijet kao čovjek, rođen od nje kao dijete, da nas ona svojom zaštitom prati. I Žumberačka Gospa, ovdje imamo njezinu sliku, žalosna Gospa, koja drži na svome krilu sina s križa skinutoga. I zato tako je bliza svima koji pate i bliza i nama bila u ovom ratu i našim ranjenicima, i našim žalosnima i našim prognanima. Neka nam i u sadašnjosti bude majka koja će nas voditi Isusu Kristu za jednu budućnost koja je dostojna naše povijesti, koja je dostojna našeg života, koja je dostojna dostojanstva i osobe i obitelji i cijelog nam naroda. Pa neka i ova prošlost ovdje spomenuta bude poticaj da sada budemo vjerni za vjernu budućnost u Isusu Kristu. Amen. A sada, braćo i sestre, izmolimo isto vjerovanje koju su u ovoj crkvi Svetoga križa molili naši pradjedovi. Vjerujem u jednoga Boga, Oca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje, svega vidljivoga i nevidljivoga, i u jednoga Gospodina Isusa Krista, jedinorođenoga Sina Božjega, rođenog od Oca prije svih vjekova, Boga od Boga, svjetlo od svjetla, pravoga Boga od pravoga Boga, rođena, nestvorena, isobitna s Otcem, po kome je sve stvoreno, koji je radi nas ljudi i radi našega spasenja sišao s nebesa
i utjelovio se po Duhu Svetom od Marije Djevice i postao čovjekom. Raspet također za nas pod Poncijem Pilatom, mučen i pokopan i uskrsnuo treći dan po Svetom pismu i uzašao na nebo, sjedi s desna Otcu i opet će doći u slavi suditi žive i mrtve. Njegovu kraljestvu neće biti kraja. I u Duha Svetoga, Gospodina i Životvorca, koji izlazi od Oca i Sina, koji se s Ocem i Sinom skupa časti i zajedno slavi, koji je govorio po prorocima, i u jednu svetu katoličku i apostolsku crkvu ispovjedam jedno krštenje za oproštenje grijeha i iščekujem uskrsnuće mrtvih i život budućega vijeka. Amen. Pomolimo se. Pomolimo se o miru Gospodu. A nebeski mi za spase naše duša, pomolimo se Gospodu. Svega svijeta za postanost jedinstvo Sveti Bože crkve, pomolimo se Gospodu. Gospodi, za ovo sveto mjesto na kojem se nekoć nalazio hram Svetoga križa Gospodnjega, pomolimo se Gospodu. Se oče prvosvećenika našega Ivana Pavla II. Papu Rimskoga, pomolimo se Gospodu. Za preuzvišeno nabijsko Zagrebačko metropoli našeg Gospodina kardinala Franju, za Božjega biskupa Križevača našeg Gospodina Slavomira, za časno svećenstvo, prisuđakonstvo, za crkvene poslužja, sam narod, pomolimo se Gospodu. Za našu domovinu, za sve one koji njome upravljaju, brane, štite, pomolimo se Gospodu. Putnike, bolesnike, patnike, uznike, za njihovo spasenje, pomolimo se Gospodu. Da se oslobodimo svake boli, srdžbene olje, pomolimo se Gospodu. Zaštiti, spasi, pomiluj, očuvaj nas, Bože, svojom milošću. Presvetu, prečistu, preblagoslovljenu, slavnu Daricu našu Bogorodicu i Vlada Djevicu Mariju, zajedno sa svima svetima, sami sebe uzamija druga, sav svoj život Kristu Bogu predajmo. Gospodine Bože naš, Tvoje moć neizreciva i slava nedosežna, Tvoje milost neizmjerna, čovjekoljublje neiskazano. Radi toga, Vladaru, baci pogled svoga milosrđa na nas i na ovaj sveti hram i učini nas kao one koji se s nama mole, bogatima svoje milosti i svog milosrđa. Jer Tebi dolikuje svaka slava, čast i poklon, Otcu i Sinu i Svetomu Duhu, sada i vazda u vijeke vjekova. Sada će prema liturgijskom obrascu biti prinos darova, pa molim ono što Žumberak skromnoga ima, kruha, vina kao rezultat naših
radova i janje, Abelovsko janje na ovom svetom brdu za našeg dragog uzoritoga, križ kao simbol u ime obitelji svećeničkih žumberačkih obitelji i slika
Samo malo, molim vas. Jesi snimio ove mučenike koji su peške išli? Jesam.